Uvijek je teško reći svoje ime pred kamerama, pa tako i sada. Ja sam Đani Stipaničev. Budi noćas mirno more, ona bit će tu. Prvi album je izdan 2006. godine. Nakon 13 godina nekakvog pjevanja, pjevušenja, pjevuckanja. Pod okriljem moje matične kuće, koja je i dan danas moja matična kuća, Dancing Bear. Žene lijepog lica više ne gleda. Uvijek je bilo potpore kad je trebalo. Naravno da imam backup po pitanju marketinga, po pitanju PR-a, po pitanju svih tih silnih snimaka koje oni posjeduju, koji mi trebaju za ovaj ili onaj medij. U današnje vrijeme sve to ide elektronskim putem, hvala Bogu, pa onda samo nazovem svoju Bobu koja pošalje mail tamo gdje treba i sve je lagano. Oni imaju svoj studio koji je super opremljen, sjajnog producenta Igora Ivanovića koji mi radi na posljednjim pjesmama, tako da sam sve u svemu jako zadovoljan i jako okružen s ljudima koji se kuže u posao i evo, nastavit ćemo i dalje.